po riječima svetog Petra Cetinskog čudotvorca koji kaže: ja srcem i dušom željeh da se i više pred svijetom predstavite i da vašu slobodu jače i bolje utvrdite. Govoreći o rezultatima popisa u Crnoj Gori, mogu reći da pored svih napada, pored svih malverzacija, pored svega onoga što je slijedjelo i što je činjeno od strane srpskog svijeta ili ideologa tog srpskog svijeta, politike koja je to činjela iz susjedne Srbije, nijesu uspjeli da umanje broj Crnogoraca, da bude manji od onoga kako je to bilo prije 20 godina. Borimo se za naš crnogorski jezik i definitivno treba da budemo zadovoljni, jer pod ovakvim pritiskom i pod ovom unutrašnjom okupacijom ljudi kojima je bliža druga država, a ne Crna Gora, mi smo ostvarili dobar rezultat. Jer Crnogoraca ima sve više i više i mnogi mladi naraštaji Crnu Goru osjećaju i kao svoju majku. Crna Gora je vaš i vi s njom rođeni vijenac.